Ja sam najveći, nokautiram propalice. Ako budeš mnogo pametovao, i tebe ću nokautirati. Premda je to rekao sam za sebe, niko to nije poricao. Letio je poput leptira, ubadao poput pčele. Od veličanstvenog Džordža, profesionalnog hrvača, Muhammed Ali rano je naučio da boks nije samo sport, nego show biznis. Hrvao sam se s aligatorom, tukao sam se sa kitom. Svezao sam munju, zarobio sam grom. Prošle sedmice ubio sam stijenu, povrijedio sam kamen. Ciglu sam poslao u bolnicu. Toliko sam opasan da se lijekovi od mene razbole. Rođen je 1942. godine u Kentakiju. U ring je prvi put stupio kao Cassius Marcellus Clay Jr. Olimpijsko zlato osvojio je 1960. godine. 4 godine kasnije nokautirao je Sonja Listona i postao prvak svijeta. No nije dugo ostao prvak. Pridružio se pokretu Naciji Islama i promijenio ime u Muhammed Ali. Titula mu je oduzeta jer je iz vjerskih razloga odbio otići u Vijetnam. 3 godine bio je udaljen iz ringa. Do trenutka kada se vratio, novi prvak bio je Joe Fazer. Neki kažu da je Alijevim povratkom počela najveća era teške kategorije u boksu. Nikada se nisu voljeli. Borili su se 3 puta u periodu od 1971. do 1975. Njihov prvi i posljednji meč smatraju se najvećim duelima u istoriji sporta. Prije posljednjeg meča u Manili svaki od njih imao je po jednu pobjedu. Brutalnost njihovog posljednjeg meča bila je nevjerovatna. Ali je navodno rekao da je bio blizu smrti, ali je ipak pobjedio. Fazer je nakon 14 rundi predao meč. Putem televizije borbu je pratio cijeli svijet, ali je postao globalna ikona nakon legendarne borbe koja je nazvana Grmljevina u džungli. George Foreman i Muhammed Ali održali su legendarni meč u Zairu 1974. godine. Uvod je poslužio kao proslava crnačke kulture. Ali je u ringu pokazao sav svoj talenat. Tada 32-godišnjeg porazio je dotada neporaženog šampiona 7 godina mlađeg Foremana. Susreli smo se u Kinshasi. Slavio sam jer je to jedna od lijepih stvari koje nam je podarila Afrika. Obojica smo slavili. Mi smo gradili most između Afrike i ostatka svijeta, da cijeli svijet vidi šta je zapravo Afrika. Muhammed Ali prestao se baviti boksom 1981. U karijeri je održao 61 meč i zabilježio 60 pobjeda. No stigle su ga i posljedice. 3 godine kasnije dijagnostikovana mu je Perkinsova bolest, bolest kojoj su skloni oni koji su trpjeli stalne udarce u glavu. No bolest mu nije stala na put, život je posvetio humanitarnom radu od pregovora za puštanje američkih talaca u Iraku do skupljanja novca za humanitarne potrebe. Posljednjih godina zbog narušenog zdravlja sve rjeđe se pojavljivao u javnosti. Bio je heroj generaciji koja nikada nije gledala njegove borbe. Takva je bila snaga i karizma ovog čovjeka. Ženio se 4 puta i dobio 9 djece. Ali je boksao u trenutku kada je cijeli svijet znao ime prvaka teške kategorije. Unio je eleganciju i ljepotu kako prije njega taj sport nije poznavao. Bio je pjesnik, šampion i legenda. Dubravka Đurović, Al Jazeera.